Ako ste jedan od onih koji uspješno ignoriraju prvi krug sniženja u nadi da će vaši omiljeni komadi biti maksimalno sniženi pa strpljivo čekate drugi krug, imamo sjajnu vijest iz Porta Nove. Drugi krug sniženja je upravo počeo. Popularni H&M, Bershka, New Yorker i Pull&Bear snizili su svoje kolekcije do čak 70%. Bershka, Springfield, Zara i S. Oliver do 60%, a dodatnih 30% popusta na već do 60% snižene odabrane artikle možete pronaći u masu. A u redu je, ok. Jeste li lovac na sezonska sniženja? Pa jesam, ne uvijek, ali jesam. Dosta su dobra, ima do 30%, 50%. Pa tu idemo najviše. Tu idemo najviše, ima za svakoga. I Porta Nova, vama inače je destinacija? Je. Je najčešća zato što najviše trgovina na jednom mjestu i zato je najbolja. Porta Nova dobra destinacija za shopping? Jako dobra. Jako dobra. Svi ovi ljudi znaju ono što vam i mi sada ponavljamo. To je samo djelić onog što vas od sniženja zaista očekuje ovih dana u Porta Novi. Ne propustite stoga iskoristiti drugi krug sniženja na kojem još uvijek možete pronaći savršene artikle po sad još pristupačnim cijenama. Ove nedjelje u Porta Novi organizirana besplatna škola G-bowlinga za djecu. Interes je opet potvrdio kako G-bowling svoj put iz rodne Mukoljevke uspješno pronalazi i do nas. Pa iz Amerike je bowling krenuo, tako da se proširio tek nedugo kod nas. Nije toliko zastupljen kao drugi sportovi, slabo se o njemu baš i piše, ali ima vrhunskih bowlingaša, tako da je šteta što se o tome malo više ne govori. G-bowling je sport za cijelu obitelj, ali i cijelo tijelo. Aktiviraju se sve mišićne skupine, no vježbaju se i koncentracija i percepcija. Svi su sustavi normalno aktivni, ali bitna komponenta je i psihološki sustav, jer je vrlo bitno kako je bowlinger pripremljen i psihološki, jer je ima teških situacija kad treba biti jako koncentriran i izvesti taj završni udarec. Za djecu koja sve lakše uče kroz igru, ovakvi su početnički sati lako sladivi. A meni to je interesantno zato što je onako malo drugačiji, nije kao nogomet ili odbojka ili tako nešto. A naučila sam neke pokrete kako drugačije baciti loptu, kako se drži i koje korake napraviti. Kako se pravilno drži? Palac je u rupi koja je sama, a dva srednja prsta su u ove dvije pjena pored druge. Koliko si uspjela čunjeva srušiti najviše? 8. Najteže je pogoditi sve čunjeve, to je definitivno. Jesi uspio? Pa, u prijašnjim ovim putem kad sam bio ovdje jesam, a trenutno još nisam. Ova su djeca na putu da G-bowling prihvate kao sport i rekreaciju. Za njih, kao i odrasle, u Osijeku djeluje G-bowling klub u kojemu su novi članovi dakako dobrodošli. A sad se podsjetimo još što nas očekuje u Porta Novi idućega tjedna. Pred nama je prva srijeda u mjesecu, a to u Porta Novi znači shopping s popustima. Portastična srijeda se uz sezonska sniženja slaže kao šlag u tortu. Porta Nova je obojana bojama sezonskih sniženja, a trgovine su odlučile začiniti i onako povoljni shopping s dodatnim sjajnim popustima povodom prve srijede u mjesecu. Stoga vidimo se!